Vi faccio Pilni. Gotovo cijelo vodstvo općine Zdenci u Virovitičko-podravskoj županiji, uključujući i načelnika Matu Barukšića te 9 članova općinskog vijeća, pristupilo je HDSSB-u. Radi se o bivšim članovima HSS-a koji su tu stranku napustili nezadovoljni, kako kažu, politikom kojoj su glavna svrha umjesto brige za Slavoniju bile fotelje i osobna korist. Uz vodstvo općine HDSSB-u je sinoć svečano pristupilo i oko 150 mještana. Primivši novu člansku iskaznicu HDSSB-a, načelnik općine Zdenci Mato Barukšić naglasio kako su građani Virovitičko-podravske županije, ali i cijele Hrvatske, mnogo trpjeli zbog pogrešnih politika HSS-a. To je stranka koja se odnarodila, koja ne prepoznaje interese hrvatskog seljaka, Slavonije i malih ljudi, poručio je Barukšić. To je stranka koja baštini interese samo odabranih i HSS i ta glasačka mašinerija treba služiti samo za fotelje odabranih. Tako su se oni već dogovorili na razini naše županije za koaliciju u kojoj bi osigurali 3 fotelje, a svi mi bi trebali poslužiti tome da damo svoju podršku. Mi smo rekli ne.